U rano proljeće iz zemlje izbio je do 30 cm visoke plodne stabljike sa sporangijima, a tek nakon njih dolaze sterilne stabljike. Te stabljike su iz brazdane površine člankovite i šuplje, visoke do 100 cm. Listovi su igličasti i rastu prstenasto oko članaka stabljike. Izgledom podsjećaju na malu jelu. Bere se nadzemna stabljika sterilnih biljaka nožem ili škarama tako da se prirežu do zemlje. Bere se od kasnog proljeća sve do listopada. Suši se u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Rusomača je dvogodišnja biljka visoka do 40 cm. Ima uspravne tanke stabljike koje na vrhu nose sitne bijele cvjetove. Donji listovi su krupniji, urezano gruba i tvore rozetu sličnu maslačku, dok su gornji listovi sitniji, cijelo gruba, bez drški i osnovom obuhvaćaju stabljiku. Cvjeta od ožujka do studenog malim neuglednim cvjetićima iz kojeg nastaju trokutaste komušice koje asociraju na mala srca. Bere se nadzemna stabljika tijekom cijele sezone, s tim da je mlađa biljka ljekovitija. Suši se u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Šipak je višegodišnji trnoviti grm s jako razgranatim uspravnim stabljikama, visokim nekad i preko 2 metra. Listovi su jajoliki, dugi, perasto izdijeljeni na neparan broj sjedećih liski koji imaju nazubljen rub. Pri osnovi peteljke nalaze se lisni zalisci. Cvjetovi su najčešće pojedinačni, bijele do ružičaste boje s 5 latica savinutih prema dolje. Plod je duguljasta crvena bobica s tamnim vrhom ispunjena dlakavim košticama. Koristi se plod koji se bere početkom jeseni, dok su bobice još blijedo crvene ili narančaste boje. Plodovi se raspolovljeni suše na suncu ili u sušari do 50 stupnjeva. Smilj je višegodišnja biljka visoka od 10 do 30 cm. Raste kao niski polugrm. Stabljika i listovi prekriveni su gustim bijelim maljama. Listovi su uski, duguljasti i pri vrhu zaobljeni. Na vrhu stabljika cvate žutim okruglastim cvjetovima koji su skupljeni u guste cvatove. Cvate od srpnja do kolovoza. Koristi se vršni dio biljke s cvjetovima. Bere se isključivo neposredno pred cvjetanje, dok se pupoljci još nisu otvorili. Suše se u hladu, na suhom i prozračnom mjestu. Suha biljka mora zadržati svoju jarku žutu boju. Šparoga je višegodišnja biljka s razgranatim odrvenjelim podzemnim dijelovima. Stabljike su razgranate, tanke, pri dnu odrvenjele i deblje. Narastu do 1 metar. Ima lažne igličaste listove, dok su joj pravi listovi sitni i ljuskavi. Zelenkasto-žuti cvjetići rastu na dugim drškama pojedinačno ili grupirani po 2. Cvate u svibnju. Plodovi su crvene bobice veličine manjeg graška. Srodne su je oštrolisna šparoga ili šparožina koja raste samo u primorskim krajevima, morska šparoga i zaštićena tankolisna šparoga. Beru se mladi izdanci ili vrhovi mladih stabljika prije listanja. Koriste se svježi kao povrće.